Medžlis islamske zajednice Brčko se već peti dan organizirano bavi prikupljanjem humanitarne pomoći i njeznom distribucijom. U nedjelju smo pet kombija otpremili za Janju i Bijeljenu, a jedan ovdje omladinski centar. Od tada pa na ovamo su nam u fokusu evakuisane osobe iz Gunje i sa područja Brčkog distrikta, čija su imanja i kuće poplavljene. I do danas smo prikupljali humanitarnu pomoć po našim džematima i dobili smo nekoliko pošiljki susjednih Međlisa, Gradačica, Gračanice i Srebrenika, a danas smo dobili evo ovaj šleper humanitarne pomoći. Još uvijek ne znamo koja je struktura artikala, ali pretpostavljamo da se radi o robi široke potrošnje iz muftijstva Ljubljanskog, odnosno muftijstva i merhameta u Ljubljani. Ova pomoć je naravno namijenjena svim koji su ugroženi na području Brčkog distrikta ili koji su našli utočište ovdje na našem području, bez obzira odakle su. Mi smo u proteklim danima podijelili nekoliko stotina paketa, to ćemo činiti i u buduće. Imamo u našoj evidenciji preko 400 lica koja smo mi registrirali, a koji su ovdje našli smještaj kod nas iz Gunje i evo sa područja Brčkog distrikta. Da iskoristimo priliku da pohvalimo ove mlade ljude koji pomažu. Da, dakle, mi smo zatražili od naših imama da nam angažiraju određen broj volontera, da se istovari ovaj kamion. Još jedan kamion čeka na carini, sutra će biti istovar. I ja bih iskoristio priliku da ovdje uputim dva apela. Jedan je da nam se prijave svi volonteri koji su spremni da se angažiraju na istovaru humanitarne pomoći, sortiranju i njezinoj distribuciji, pakovanju paketa i tako dalje. Drugi apel da svi oni koji su ugroženi ovim poplavama koje su zadesile veći dio Bosne i Hercegovine i naše područje, nam se obrate, mi ćemo im staviti na raspolaganje sve što imamo, sve ovo za njih. I evo, koristim priliku da se zahvalim svim donatorima, kako sa lokalnog nivoa, tako i sa evo iz Europe, ljudima koji su organizirali prikupljanje pomoći, kao što su institucije islamske zajednice u Sloveniji i u zapadnoj Europi.